Dobar dan svima. Dobrodošli i dobrodošle na drugi dio stručnog zagovaračkog panela Europska unija kao zaboravljeni mirovni projekt. Moje ime je Gordan Bosanac i ja vas sve lijepo pozdravljam ispred velikog broja organizacija civilnog društva iz Republike Hrvatske, koje su se negdje, pa sad će biti godina dana, sjele skupa i počele raditi pripremu oko toga kako civilno društvo vidi predsjedanje Republike Hrvatskom vijećem Europske unije. Za nas je bilo jednako tako važno da ne dopustimo da samo vlada ima svoje prioritete predsjedanja, nego smo mislili da taj proces mora biti jako protkan u stvari sa doprinosima onoga što misle građani i građanke Republike Hrvatske. I brzo, vrlo brzo nakon diskusije, jedan od prioriteta koji se iskristalizirao kroz raspravu bio je taj da bi željeli da na neki način pokušamo iskoristiti predsjedanje Republike Hrvatske Europskom unijom, da pošaljemo poruke izgradnje mira, odnosno moguće naučene lekcije iz našega rata kojeg smo prošli, kao sada punopravna članica Europske unije, institucijama Europske unije, i da vidimo da li u stvari Europska unija može biti jači mirovni projekt nego što je to možda ovih dana. I tako je u stvari došla ideja da se rodi ovaj skup ovdje. Rekli smo da želimo problematizirati, odnosno propitivati Europsku uniju kao mirovni projekt i šta možemo ponuditi kao zemlja članica mirovnim politikama Europske unije. I ubrzo nakon toga, kada smo se odlučili za jedan od tih, za taj prioritet, nazvali smo naše partnerice iz Europskog doma Vukovar, što je bila jedna vrlo logična odluka, budući da čitav niz godina surađujemo sa Europskim domom Vukovar. Često smo ovdje 15. siječnja, jer Europski dom Vukovar prati i pokušava obilježavati priču oko mirne reintegracije, i odlučili smo već tada u veljači da ćemo 15. siječnja u Vukovaru, zajedno sa partnerima Europski dom Vukovar, napraviti malu ceremoniju svečanog otvaranja predsjedanja Republike Hrvatske vijećem Europske unije iz perspektive civilnog društva. Onda je sljedeći logičan korak bio da nam se pridruže kolegice iz Friedrich Ebert Stiftunga, koje su također čitav niz godina uporno i predano podržavale obilježavanje 15. siječnja kao dana mirne reintegracije. I u stvari, prije nego kažem dvije, tri riječi i pozdravim sve vas koji ste ovdje došli iz nekih posebnih institucija, mislim da se svi moramo počastiti možda jednim velikim aplauzom, jer ipak smo nešto napravili ove 22 godine. Kao što znate, danas je ovaj dan, dan međunarodnog priznanja Republike Hrvatske i dan mirne reintegracije postao službeni, državni, nije joj praznik, ali je dan kojeg će i Republika Hrvatska službeno i svečano obilježiti. Ja se to nadam danas da će iz institucija doći te poruke. To je nešto što smo zagovarali dugi niz godina i evo, jedan mali zagovarački pomak smo napravili, pa možda smo zaslužili pljesak sami za sebe. U tom smislu ćemo se danas baviti i pričom o mirnoj reintegraciji, ali cijeli ovaj skup nije zamišljen kao što smo možda prošlih godina puno diskutirali o tome što se dešava u Vukovaru, što se dešava u Hrvatskoj, da li je mirna reintegracija uspjela, da li mirna reintegracija nije uspjela. Danas ćemo više pričati o tome šta možemo učiti iz tog iskustva i kako to znači možemo krenuti prema Europskoj uniji. Znači, ne, pokušat ćemo razgovarati na način da se ne bavimo toliko našim lokalnim problemima koji su i dalje tu s nama i nećemo žmiriti na njih i nećemo ih stavljati po tepih, ali je u stvari cilj i ovog malog druženja da na neki način vidimo šta možemo naučiti iz mirne reintegracije, što možemo naučiti iz našeg načina nošenja prema ratnim zločinima i općenito da pričamo o tome što se dešava u Europskoj uniji. Toliko vrlo kratko od mene za uvod. Ja jedino moram još službeno pozdraviti, jako nam je u stvari drago da su s nama predstavnici stranih veleposlanstava u Republici Hrvatskoj koji su uvijek tu s nama, pogotovo je gospodin veleposlanik iz Belgije došao s nama, puno vam hvala što ste ovdje. Tu je i predstavnik iz Županije, puno vam hvala također što ste došli s nama. Najavili su iz grada da će nas doći podržati i biti s nama. Ako je netko tu iz grada, ja pošto ne poznajem lokalna lica, hvala vam, ako nije, nadam se da će doći. I jedino moram reći da mi je malo žao da nitko iz vlade Republike Hrvatske se nije pridružio ovome skupu.
pogotovo zato što je to danas službeni državni dan koji treba i vlada Republike Hrvatske na neki način obilježiti. Puno smo komunicirali sa vladom, ovaj datum smo, kao što sam rekao, nekako rezervirali prije godinu dana. Zadnjih dva mjeseca smo bili na dnevnoj komunikaciji sa uredom premijera. Možemo razumjeti da su brojne obaveze i veliki pritisak na sve državne službenike zbog predsjedanja, a evo jutro su nam iz vlade se nažalost morali ispričati, budući da premijer mora biti u Hrvatskom saboru, jer je aktualni sat, pa mora odgovarati na pitanja zastupnika i zastupnica. No, nema veze. Naučili smo tako raditi, nastavljamo dalje u tom tonu. Znači, ja bih sada u stvari zamolio našu domaćicu, Dijanu iz Europskog doma Vukovar, da nam kaže par riječi. Dijana, izvoliš. Poštovana ekscelencijo, poštovani izaslanici diplomatskog zbora, poštovana gospođo Karakut, poštovani savjetniče župana Vukovarsko-srijemske županije gospodine Markić, poštovani gosti, dame i gospodo, dragi prijatelji, dragi partneri i dragi suradnici. Zadovoljstvo mi je pozdraviti vas u ime Europskog doma Vukovar na stručnom zagovaračkom panelu EU kao zaboravljeni mirovni projekt. Ovaj puta tri su značajna povoda. Prvi je 28 godina međunarodnog priznanja Republike Hrvatske, drugi je 22 godine od formalnog završetka mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja, a treći je početak predsjedanja Republike Hrvatske Vijećem Europske unije. Sva tri povoda moguće su samo ako imamo mir. A mir je moguće imati ako ga održavamo, njegujemo, čuvamo. Nije ga dovoljno samo potpisati. Tome su svjedočili upravo građani Vukovara, prolazeći kroz najteže trenutke ratnih strahota, noseći se s gubicima kako ljudskim, tako i materijalnim, noseći se s traumom, te prolazeći kroz ponovnu izgradnju zajednice. A izgradnja zajednice traži angažman svih građana, svih institucija, traži dijalog, razumijevanje, komunikaciju, traži korak s novim trendovima i novim postignućima. Ponekad svi i zapnemo, zaglavimo se, ne uspijevamo naći pravi put, pravu riječ. Ponekad i posustanemo, izgubimo volju i nadu da možemo stvoriti bolje društvo i bolju zajednicu. Ali uvijek se prisjetimo riječi pokojne gospođe Ljiljane Gereke kako mir možemo stvoriti samo ako ga osjetimo duboko u nama. Stvaranjem unutarnjeg mira možemo pomoći sebi, ali i cjelokupnoj zajednici, da zacijeli nastale rane, da prašta, da suosjeća. A to se može postići otvaranjem prostora za dijalog. Upravo takav prostor organizacije civilnog društva stvaraju govoreći o mirnoj reintegraciji, jedinoj mirovnoj operaciji u RH koju UN smatra i najuspješnijom mirovnom misijom. Mirna reintegracija je tek od ove godine uvrštena u spomendane u Republici Hrvatskoj. Nije dovoljno shvaćena, nije ni prihvaćena u javnosti. Više puta se govorilo da bi mogla biti dobar izvozni proizvod, dobar model za neke nove nastale sukobe. U današnje vrijeme, kada svjedočimo brojnim novim sukobima, razaranjima nekih drugih zajednica, Republika Hrvatska ostvarila je mogućnost predsjedavanja Vijećem Europske unije. Možda je upravo to prilika da kao država s neposrednim iskustvom rata stavi u prioritete raspravu o ulozi Europske unije kao garanciji mira. Tema je to današnjih panela koji će uz uvažene goste, predavače i moderatore polučiti, sigurna sam, i dobre preporuke. Osvrnula bih se još i na ovaj obnovljeni prostor Gradskog muzeja Vukovar, koji je prošao isti put kao i građani Vukovara. Različitim generacijama ostao je u različitim sjećanjima. Brojni su se vjenčali, stvarali nove obitelji, neki su tu dolazili u srednju školu, neki su dolazili na praksu, a nekima je bio i sklonište. A onda izgubio svoju ulogu, izgubio identitet. No samo na kratko. Nakon mirne reintegracije dobio je novi zadatak. Otvoriti vrata svim građanima Vukovara, gostima, posjetiteljima i dati im mogućnost da ih kroz srušene zidove
osjete život grada. Upravo ovdje, prije 20 godina, održana je i osnivačka skupština Europskog doma Vukovar. Organizirane su brojne tribine i konferencije, a ravnateljica Ruža Marić i vrijedni djelatnici uvijek su spremni pružiti podršku i gostoprimstvo kako bi se svi osjećali bolje i ugodnije. Ovdje smo slavili ulazak Republike Hrvatske u Europsku uniju, a danas, evo simbolično, u ime civilnog društva otvaramo i predsjedanje Republike Hrvatske Vijećem Europske unije. Želim nam svima ugodan rad i hvala vam. Hvala Dijana. I kao što sam rekao, od početka, već dugi niz godina, Friedrich Ebert Stiftung podržava sjećanje na mirnu reintegraciju i jako smo sretni da je s nama danas i direktorica zaklade Friedrich Ebert Stiftunga, gospođa Turkan Karakaut, pa vam dajem riječ da se obratite skup. Izvolite. Hvala lijepo. Dobar dan svima. It's my pleasure to welcome you all on behalf of the German Friedrich Ebert Stiftung. And let me start by saying, first of all, of course, we are very happy to be here in Vukovar. As usually, we come every January and have a joint conference with the Europski Dom and other partners. But we do not only come in January, we have also other partnership activities in this very important city. And secondly, let me congratulate the Croatian government and Croatian society, civil society, for the first EU presidency that it took over with the 1st of January ever in its history, since it joined the EU only in 2013. And I think this is a great opportunity for this country to first of all show all the progress that have been made in many areas since joining the European Union, but also to share ideas and visions how to tackle the manifold challenges that the European Union is facing today. And the topic of today's conference definitely is one of these challenges. And the question mark behind the title gives us some hope that in fact the EU might not be a forgotten peace project. And keeping this project alive, of course, is an important goal for us today and for tomorrow. And here the civil society, together with academia and media, have a very important role to play. It is true that many people in Europe today think that peace and security we can take for granted. And some would even like to forget about the past that was decisive in building this peace project. But both Croatian and German history tell a different story. And the opportunity arising from the fact that Croatia is having the EU presidency in the first half of the year, followed by Germany in the second, gives us a unique opportunity to work together to make sure that the peace project will not be forgotten and will be a guiding principle in all the political areas that the EU is facing today. For this to happen, we all have to continue critically analyzing and looking into our histories. We need to forge a responsible commemoration of those. And this year, again, is a unique opportunity. 2020, we are commemorating 75 years of the end of Second World War II. And another date, which is also very important to Germany, is
30 years this year, reunification, the German reunification, that gives us a lot of opportunities to look into these historical periods and to face all the human suffering that have taken place, and remember and also make future generations remember the atrocities and crimes committed. And it is obviously a very important task for Germany. And we are always here in Vukovar not to tell Croatians how to commemorate, but to share our commemoration and to face the crimes committed during the Holocaust, and but also make sure that the Holocaust, the legacy of the Holocaust, is a legacy for all human beings. Whoever comes across to learn about the Holocaust needs to see it as a human task to make sure that this will never happen again. It is part of our human history, I would say. The second commemoration of the history of the GDR, I will not go into. We have invited Markus Meckel, a former MP from Germany and a pastor from the GDR, to hopefully give us some insight into that during the debate that will be following. Let me close by thanking all our partners, Grossol, Europe House, and also Documenta for putting this event together. We are very happy to be part of this. And I look forward to a very interesting program with lots of interesting discussions. And finally, I would draw your attention to this little paper. We would be very happy to get your feedback and also maybe your suggestions as to conferences and topics that we could cover in future events. Thank you very much for your attention. Hvala gospođi Turkan. I sada bih još zamolio, kao što ste vidjeli na ulazu u prostor, postavljena je jedna mala izložba o kojoj će nam nešto više reći naši isto partneri koji su puno doprinijeli u organizaciji ovog skupa iz Documente, to je Vesna Teršalić. A ja mislim da bi možda i Boris Pavelić se mogao pridružiti kao koautor izložbe da kažete par riječi kako o izložbi, tako i o samom skupu. Ako možete i zajedno, mislim da je super. Eto, izvolite. Dobar dan svima. Dobar dan. Vidjeli ste, kad ste ulazili, izložbu Lica otpora, u kojoj slavimo doprinos mirotvoraca, mirotvorki, svih onih koji su se pobunili protiv nasilja, i to ne samo u vrijeme od 1991. 1995. domovinskog rata, nego ćete naći i sjećanja nekih od pokojnih aktera narodnooslobodilačke borbe, a izložbu smo osvježili na jedan nama vrlo dragocjen način. I za ovu priliku, zahvaljujući Borisu Paveliću, pripremili posebne panele o Ljiljani Gereke, o osnivačici Europskog doma Vukovar, koja je sve nas svojom blagošću i svojom ustrajnošću u nenasilju i ustrajnošću na upozoravanje kako su teške posljedice traume i kako jedni drugima trebamo pomoć, posebno pružajući ruku preko svih naših podjela, bez obzira da li govorimo o etničkim podjelama, o ideološkim podjelama, o političkim podjelama, slušajući u dijalogu što to ima reći osoba s druge strane tih podjela. I Europski dom se i razvijao
još se uvijek razvija u tom duhu. Rekla bih kao možda najznačajnija dijaloška civilna organizacija u Hrvatskoj, od koje svi imamo puno učiti. I to u ovom gradu koji se još uvijek bori s nasljeđem iz Domovinskog rata, koji osjeća kao i svi mi i nerazriješeni sukob iz Drugog svjetskog rata i zapravo stenje i zbog posljedica posljeratnih egzekucija. Svi imamo ta tri sloja nasljeđa s kojima se borimo i učimo kako se nosi s njima. Mislim da je tu Ljiljana svima nama jedan od najboljih primjera. Više nije s nama, ali pamtimo ju kao isciliteljicu. I dodali smo i jedan izložbeni panel posvećen Kruni Sukiću, suosnivaču Centra za mir, nenasilje i ljudska prava iz Osijeka. Družeći se s njim kroz sve godine od pokretanja centra i upoznajući s njim one najteže strane izgradnje mira u vrijeme rata, ipak sam još puno više naučila i kad nas je Kruno napustio nakon te prometne nesreće koje nam ga je otela, upoznajući ljude koje je on susretao kroz rat u Centru za mir, dodirnuši ih svojom pažnjom. Uvijek su ga zanimali svi i sva mišljenja. I toliko su ljudi i meni i svima iz Centra za mir i drugih mirovnih organizacija prišli i rekli koliko im je važno bilo da je pratio sve što se događa i u Osijeku i drugim ratom pogođenim mjestima, slušajući što imaju reći u svojim knjigama, na svojim komemoracijama. Danas smo zapravo dopunivši ovu izložbu s dva nova lica, sa Krunom i sa Ljiljanom, obogatili tu izložbu i hvala vam što uopće imamo priliku da to postavimo. I mi sami tražimo način kako ići preko naših podjela. I danas kad smo obišli dva mjesta sjećanja u Vukovaru, s velikom nadom da će naše društvo možda porast do toga da uz spomen dan koji smo danas dobili kao dan mirne reintegracije, spomen dan 18. studenog, kad se sjećamo svih ubijenih na Ovčari, u Lovasu, Sotinu i na drugim mjestima stradanja, ubijenih Hrvata, ubijenih Srba, ubijenih Albanaca, svih onih koji su ubijeni i njihova su imena sad upisana i na staklene ploče. Dakle, da ćemo naći snage da pronađemo načine pamćenja koji su uključivi, koji uključuju sve. Jer nas toliko opterećuje niz rituala sjećanja, jer želimo pamtiti sve žrtve, ali želimo da ti načini pamćenja budu otvoreni na način koji će omogućiti da se prizna patnja svih, jer je to najbolji temelj za izgradnju povjerenja. I to ne samo za nas u Hrvatskoj, u Srbiji, Crnoj Gori i drugim postjugoslavenskim zemljama, nego za Europu koja se isto tako teško nosi sa svojim nasljeđem i isto uči o tome što je zapravo izgradnja mira. I mislim da je ovo hrvatsko predsjedanje EU isto prilika da učimo kako bolje graditi mir, kako biti u solidarnosti, a ne u zaustavljanju ljudi na granici i kako jedni drugima pružiti ruku. Dobar dan svima. Izložba koja je iza vaših leđa meni osobno znači podsjećanje da ne postoji samo jedna Europa. Postoji Europa institucija, često pompozna, skupa i politički slaba. Postoji naravno i Europa mržnje. Europa mržnje, nacionalizma, isključivosti, podjela koje svjedočimo svaki dan. I postoji Europa građanske snage, postoji Europa solidarnosti,
Evropa koju naša prijateljica Staša Zajović, koja utjelovljuje takvu Evropu, zove Evropom od ozdo. E pa, Krunoslav Sukić, Ljiljana Gereke i ostali ljudi koji su na ovoj izložbi prikazani predstavljaju tu Evropu solidarnosti, Evropu od ozdo. I naravno, mnogi drugi koji su danas ovdje sama. Bez te Evrope ne bi bilo Evrope institucija koja želi da stvori mirni kontinent. Bez Evrope solidarnosti i Evrope građanske hrabrosti i snage ne bi uopće bilo sposobnosti da se na ovom kontinentu suprotstavimo mržnji i svemu onome što je on iskusio u zadnjem stoljeću. I bez takve Evrope neće biti nikakve mogućnosti ni da se suprotstavimo izazovima koje je gospođa Tujurkan spominjala, a to su današnji izazovi migracije. Imamo ovdje 20 km odavde ljude zaustavljene i bačene u blato koji žive ovdje godinama i mjesecima. Imamo izazov klime, imamo izazov novog nacionalizma i novog populizma i bez, dakle, jedne potpuno nepragmatične i nesebične i zapravo nepromišljene hrabrosti da se inzistira na pravdi i na miru koja jest nasljeđe ovog kontinenta, mi naprosto od Evrope institucija ne možemo ništa ni očekivati. I zato mi je bila velika čast raditi o gospođi Ljiljani Gereke i Krunoslavu Sukiću, čija je supruga danas ovdje s nama i čija je kćer danas ovdje s nama. I ja dobro znam da bez potpore njegove supruge Franke Kruno ne bi mogao biti ono što je bio. I ja vas lijepo molim da ih samo jednom pozdravim. Boris Pavelić je pripremio dva duža teksta, a na izložbene panoje stanu vrlo kratki tekstovi. Možda ste ih uzeli kad ste ulazili u dvoranu. Ako niste, ja ću sad ta dva teksta poslati po dvorani da imate duže tekstove koje ćemo i objaviti na webu, tako da budu s nama što duže vrijeme. Hvala ti puno, Boris, za vrlo nadahnute riječi. Hvala Vesna i hvala Boris što tako evo predano dokumentirate i doprinosite memoriji, mirovnoj memoriji naše zemlje. Time smo mi nekako zaokružili ovaj mali uvodni panel i preći ćemo na radni dio. Ja bih samo htio najaviti da za vas koji ćete možda pratiti šta će civilno društvo raditi sljedećih 6 mjeseci, a bit će puno aktivnosti. Naći ćemo se još jednom u jednom većem formatu negdje u ožujku u Zagrebu kada ćemo se baviti pitanjem vladavine prava i zaštite ljudskih prava u Europskoj uniji. Pokušat ćemo isto tako na našim lekcijama dati neka vrlo konkretna rješenja kako Europska unija možda mora više ponovno staviti fokus na zaštitu ljudskih prava i vladavinu prava unutar svojih granica, jer puno stavlja fokus kada ste zemlja koja pristupa Europskoj uniji, onda se puno brine o tome, a nekako se počelo podrazumijeva da sve štima sa ljudskim pravima i vladavinom prava u Europskoj uniji. Vidjeli smo da ne štima, to je nešto čime ćemo se baviti u ožujku i u svibnju. Već znamo da će Vlada Republike Hrvatske raditi veliki EU summit Zapadnog Balkana o proširenja. Mi smo također najavili summit u Sjeni, takozvani, na koji će doći veliki broj naših prijatelja, prijateljica ove Europe odozdo iz cijele regije, sa Zapadnog Balkana, ali i iz Europske unije, gdje ćemo također pričati o tome zašto je važno da Europska unija se mora što prije proširiti. Evo, time bi zatvorio ovaj dio i pozvao bi naše sljedeće paneliste, prvenstveno kolegicu Marinu Škrabalo koja će moderirati skup i njene goste koje će ih ona predstaviti da krenemo sa diskusijom. Izvolite.